Treći međusobni susret odigrale su u Unešiću na otvaranju nove sezone treće HNL Jug, momčad iz Zagore i Vodica. Ni ovog puta nije bilo sreće za goste. Domaćini su zaprijetili već u prvoj minuti, loptu je na 5 metara ubacio Drago Gabrić, međutim brži od Luke Božića vratar gostujuće momčadi Marko Mihaljević. Nakon nekoliko poluprilika sa obe strane u 20. minuti smo vidjeli jednu konkretniju iz redova bijelo-plavih, opalio je sa 18 metara Dino Ledenko, lopta ide preko gola. 3 minute kasnije opasno je pred njihovim vratima. Nakon ubačaja iz auta lopta je došla do Božića koji je pokušao glavom, uz manje probleme zaustavlja to Mihaljević. Zagora je već standardno najopasnija po desnoj strani, a ništa drugačije nije bilo niti u ovom susretu. Ubačaj Drage Gabrića ravno na nogu Božića koji puca iz prve i to je 1-0. Gosti iz Vodica nisu se uspjeli niti oporaviti od prvog hladnog tuša, uslijedio je novi svega 3 minute kasnije. Mihaljević je ispucao loptu, ali samo do Božića koji je vraćao natrag na 25 metara od protivničkog gola, a tu se najbolje snašao Lovre Lukić i zabio za 2-0. To je ujedno i rezultat s kojim se otišlo na odmor. Ako je bilo nade da će se dogoditi nekakav reset u gostujućoj momčadi nakon 15-minutne pauze, te su nade ugašene već u 48. minuti kada je u kaznenom prostoru srušen Gabrić. Siguran je s bijele točke Željko Sablić i to je 3-0. Priliku za smanjenje prednosti imali su gosti svega 2 minute kasnije. Domagoj Prpić gurnuo je loptu za Marina Petričevića. Ovaj se lijepo namjestio i pucao sa ruba 16 metara. Brani to Josip Šolić. U 53. minuti Lukić je ostao zaboravljen pred gostujućim kaznenim prostorom. Puca iz odlične pozicije, međutim stiže reagirati Mihaljević. U narednih 20 minuta nije bilo ozbiljnijih opasnosti po gol niti sa jedne niti sa druge strane, onda su zaprijetili domaćini. Sablić za Santina Jurišića koji među četvoricom protivničkih branića uspjeva pronaći mjesta za udarac, međutim nije to dovoljno snažno da bi stvorilo veće probleme. Probudili su se 2 minute kasnije i bijelo-plavi, pucao je Bruno Markota, brani to Šolić. Do kraja nije bilo izglednijih prilika i završilo je Zagora Vodice 3-0. Zagora u sljedećem kolu putuje u Hrvace, dok Vodice doma dočekuju Dubrovački Gošk.